autizam, nerazvijen govor, ADHD, intelektualne teškoće, psihička oboljenja. Koja je vaša jedina dijagnoza? Zašto ste Božje dijete? Ovo je knjiga o iskustvima iz područja rada u rehabilitaciji i psihoterapiji. Ona je poziv na misaono putovanje koje će spojiti znanstveno, bioetičko, praktično, filozofsko i duhovno razmatranje čovjeka i tajni koje se otkrivaju oko njega, nad njime i u njemu. Što su i kako se primjenjuju glazbena terapija, terapija slikanjem i crtanjem, glazbena psihodrama, terapija plesom i pokretom, biomedicinski pristupi poput neurofeedbacka te protokoli alternativnog liječenja. Otkrijte stvarne podatke o alarmantnom porastu broja osoba s poremećajima iz autističnog spektra, ADHD-om, intelektualnim teškoćama i psihičkim oboljenjima koje su nazvane suvremenim epidemijama. Ova knjiga će dati odgovore o preklapanjima među naizgled nepovezanim dijagnozama, autizmom, ADHD-om, astmom, alergijom, depresijom i šizofrenijom, analizirajući metaboličke poremećaje kroz biomedicinska razmatranja, uz zapažanja i iskustva o izlječenjima i oporavcima od do sada neizlječivih poremećaja. Djelovanja prehrambene i farmaceutske industrije, medija, politike i moći, lažnih duhovnosti, štetnosti hrane, pića, kozmetike, cjepiva, lijekova, upravljanje ljudskom genetikom, utjecaj tehnike i mikročipiranje samo su neki od mogućih uzroka lažnih dijagnoza. Gdje danas možemo pronaći velikane i izumitelje poput Nikole Tesle, Alberta Einsteina i Leonarda da Vincija? Upoznajmo odbačene i nesposobne koji su blagoslovljeni duhovnom čistoćom, posebnostima, darovima, talentima i vještinama pronašli svoje jedinstvene misije. Naručite svoj primjerak knjige Vaša dijagnoza je Božje dijete po cijeni od 200 kuna. brezac.benigar.barbara@gmail.com